Ja sam Drago Repac, bioterapeut iz Zagreba, koji može odgovoriti na vaša pitanja u području zdravlja, u području ljubavi i u području posla. Halo? Halo, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite, gospođo. Ja bih lijepo molila u vezi supruga bi pitala za zdravlje, o čemu se radi. Recite njegovo ime i koliko godina ima? Ima 57 godina. Dobro. Zove se Pino. Pino. Da. Zovete iz Zagreba? Iz Pule. Iz Pule. Njegov osnovni problem su područje emocija. Znači, u područjima emocija je izblokiran. Zašto je izblokirano područje emocija? Zato što taj centar emocija, on se nalazi 4 prsta iznad pupka. To znači da sve tegobe koje bi vaš gospodin muž mogao imati su u tom području. Znači, to je najčešći oblik trošenja emocije kroz emocije. Znači, kao jako dobra, osjetljiva osoba, sve što dobiva u životu, sve nekako, kako se kaže, žmiče, odnosno proživljava u sebi. To trošenje emocija uzrokuje blokadu u predjelu probave, ali ne samo u području probave, nego mu je onda napadnuta i glava kao glava i donji dio tijela. Znači, imunosistem mu ne funkcionira, odnosno tako nefunkcioniranje imunosistema dovodi do nekakvih bolesti i problema u ta 3 područja tijela jednostavno. Recite, gospođo, što vam je suprugu? Halo? Psihičke bolesti. Da, fizičke bolesti, da. Psihičke. Psihičke, da, Da. da, da. Da, znači, u glavi ga je pogodilo, samo je pitanje dana kad će ga i dolje i skroz dolje.